U ime županije Sisačko-moslavačke, u ime županice Marine Lovrić-Merzel i predsjednika županijske skupštine Željka Kardaša. Evo danas, kada obilježavamo 21. godišnjicu akcije Farkašić, sjećamo se poginulih pripadnika pobjedničke Hrvatske vojske. Koristim prigodu da živim sudionicima akcije, crnim mambama i braniteljima s prostora grada Gline, kažem hvala zbog svega što su učinili u tim danima ponosa i slave. Isto tako, svim hrvatskim braniteljima, dočasnicima i časnicima Hrvatske vojske i policije čestitam Dan branitelja Sisačko-moslavačke županije. Ovim danom i ovaj dan se obilježava od 2007. godine kada je Skupština Sisačko-moslavačke županije u spomen na ovu veličanstvenu pobjedu malobrojnih hrvatskih branitelja proglasila Dan hrvatskih branitelja. Time je Sisačko-moslavačka županija postala prva županija u Republici Hrvatskoj koja obilježava dan svojih branitelja. U tim borbenim djelovanjima, osim što je neprijatelj zaustavljen i više nikada nije nijedan korak hrvatskog prostora na području Banovine uzeo, nego je samo gubio do potpisivanja sporazuma 3. siječnja 1992. godine, poginula su tri naša pripadnika i više desetina ih je ranjeno. Ali u svemu tome, zaustavljen je prodor neprijatelja ka Zagrebu i stvoreni su uvjeti za protuudar. Protuudar je izvođen tijekom listopada, studenog i prosinca, temeljem čega je oslobođeno 8 sela i stvoreni su uvjeti da više tisuća Hrvata dočekaju slobodu i mir na ovom prostoru, a da ne budu u progonstvu. Ovaj prostor ovdje je tijekom 1992. do 1995. godine bio osnovica za razmještaj snaga druge brigade i ostalih postrojbi zbornog područja kako bi sve to bilo pretočeno u operaciju Oluja, temeljem čega je sa ovog područja glavnina snaga zbornog područja Zagreb predvođena drugom gardijskom brigadom, naravno i ostalim postrojbima Hrvatske vojske i Ministarstva unutarnjih poslova, stvorila uvjete i izbila smjerom Farkašić, Maja, Žirovac, Dvor na Uni, temeljem čega se spojila sa snagama 5. korpusa armije BiH i oslobođen je prostor Banovine.